Kako se sad osjećaš? Šta je sa problemom sa kojim smo počeli? Kao loš crtić. Loš crtić? Crtač? Da, kao neko izmislili loš crtić. Ali loš? Nekako, hoćeš da objasniš ljudima tvoje stanje, proces kroz koji si prolazila? Šta si prolazila, svoje iskustvo, kakav ti je bio tretman, šta si doživila, šta ti je bilo čudno, znam da ti je bilo čudno kako je sve odjednom nestalo. Da, nevjerojatno to kako je sve nestalo, ali na neki način samo to što sam izgovarala to i što sam stavljala na svjetlost sve te stvari koje sam pitala, kao da je to, znači, pod svjetlošću sam mogla jasnije vidjeti kolika je to igra i iluzija. Toliko mi je jasno to došlo. Toliko sam se dubinski povezala s ovom malom i s ovom starom sobom. Vidjela sam. I jako, baš kao mi je bilo žao koliko sam izdavala sebe zbog nečeg... Nisu te čuli, nisu te čuli. Toliko banalnog. Toliko banalnog nečeg. Kao tako banalna ideja, nisam dovoljno dobra. I onda izdajem sebe i... ja, začudilo me koliko je lako otišao taj naboj. Mislila sam da kao bar tri kruga prašla, ne znam koliko, znači ono malo po malo po malo, ovo je samo bilo, samo je nestajalo, samo druga perspektiva, znači doslovno su druga perspektiva na sve to. I doslovno sam otišao u drugu dimenziju. Da, da, vidjela sam, uđe se u stanje jednosti. Da, što se tiče toga kao što... Bilo je kao, ideš širim kad sve već tamo je to. To je ono što jesi, da, bravo. Sam budala, ok, živim. Jako mi bilo mačno. Osjećam kao da mi je držane tijela drugačije, osjećam se u stanicama drugačije. Yeah. Kao... Osjećam se puno spremljeno na život. Bravo. Teo, možemo daš moj telefon? Izvini, samo se. Tamo. Gledajte šta se ovdje desilo. Znači, kroz ovaj rad je ok da ga ja prokomentarišem. E, hvala ti, fenomenalni rad. Sada ispostavljate to. Telefon, aha, hvala. Inače, da znate, tretman se završava, još nisam završila tretman. Znači, e, hvala ti. Kako završavamo tretman? Kada završimo sa klijentom i onda uzmem ovaj telefon svoj, i ovdje imate nešto što zove memo, ovaj voice memo, svi ga imate. I onda šta radim? Uzmem papir, samo da ih ja poređem po redu, pošto ja pišem brojeve stranica. A vi inače ne morate da radite ovo. Vi imate ovdje kompletno, nego meni greota sada štetim ovaj brošuru. Imate kompletno napravljeno, napravite 50 kopija da imate za sebe, ili koliko god da hoćete da radite tretmana. I samo popunjavate. I zaokružujete brojeve. Znači, ovo je za baš Mickey Mouse, za malu djecu sam napravila. Znači, nema ko ne može ovo da uradi. Međutim, sada kada budemo radili, najvažniji dio sada dolazi. Znači, ona je makla naboje. Uzeli smo, šta je uradila? Kada čovjek, mi znamo u neku ruku, nije ovo ništa nova informacija za nju, ali je potisnuto i represovano. Način i raspored, pitanje, savršeno napravljen, da te dođe do uvida kao, wow, pa čekaj, njen zaključak nakon svega ovoga je bilo, šta je bio njen zaključak? Evo, kaže, to da nisam dovoljno dobra je laž i iluzija. Znači, to je zaključak svake osobe koja prođe intenzivno kroz sva pitanja. Vidjeli ste koliko je plakala kada se obraćala mlađoj i starijoj verziji sebe? Najčešće kad se obratite i mlađoj verziji sebe, tu dolazi do kajanja. Oprosti mi što sam te dovela u ovu situaciju, zaslužuješ bolje, što god da jeste. Kada se obraćamo starijoj verziji sebe, onda najčešće postoje ljudi pitanje kako si ovo riješila i kad si ovo riješila. Iznenadit ćete se da pita odgovor koji dolazi. Obično ljudi kaže, evo sad ovim tretmanom. Ili, jedan čovjek rekao, to ćeš da riješiš 20. oktobra. Puf! I on je zaista riješio to 20. oktobra. Zašto? Zato što svi odgovori u vama. Vi ste i pisac, i scenarista, i glavna uloga. Ovo je sve vaša životna skripta.
vi ćete patiti do onog momenta dok odlučite da patite. Kada odlučite da nećeš da patite, onda će slučajno se pojavi neka tehnika u vašem životu koja će da vam riješi taj problem. Jel me razumijete što vam je, kako je ovo, sarkastično i smiješno? Ali kad se spremni i kad ti dosadi više da igraš tu nesvjesnu igru sam sa sobom, kad počinješ da osvješćuješ ko jesi, slučajno upališ YouTube i slučajno se pojavi ta tehnika i slučajno je naučiš i od tada više nemaš. Pa makar to bio oktobar 10. Koji god datum da vama odgovara. Jer sve u pitanju vaša nesvjesna igra. I vi ste bukvalno mene kreirali ovu tehniku. Ja kažem kao tehnika, ono, kao moja tehnika. No, ja sam probudila jedno jutro sa kompletnom informacijom u glavi, samo sam uzela papir i olovku i tako je ušla u priču. Znači, ne mogu kažem da je moja. Ovo je vaša tehnika, isto koliko i moja. Jer me razumijete. Ali je trebala, isto kao, evo primjer. Svaki put kad imaš neku ideju, u tom momentu 1000 ljudi ima istu ideju. S tim što ti ništa ne uradiš po te ideje, ali godinu dvije dana kasnije ideš u rad i kažeš, viđi, prodaje su, a ja sam imala istu tu ideju. Jedina stvar što sam ja uradila, ja sam uzela papir i olovku, pisala sam je i napravila sam da bude realizujuća. Jel me razumijete? A ovo je svačije, ovo nema veze sa mnom. Ja sam samo provodnik bila da bi vama servirala nešto, jer ste vi konačno došli u stanje da vam je dosta više da se vrtite u začarani krug i daj majka mu stara da oslobodim te sadržaje koje ti držiš zarobljeni. Jer šta se ovdje dešava? Sve ovi sadržaji koji su provocirani pitanjima, ovo je klinička psihologija, znači ovdje nema nikakvih džabu, ovo nije energetska psihologija, nego konkretno postavimo pitanje na koje klijent daje odgovore. I onda šta mi radimo? Mi serviramo te iste odgovore klijentu da ona sagleda to što je ona nama dala. Ja nisam nijednu moju riječ ovdje ubacila. Ona je meni dala sadržaj, ja joj vraćam taj sadržaj nazad da ga dobro pogleda. Da ga dobro sagleda. I onda ona sama došla do uvida koje je ovo BS ili što god, glupost, jeli? Na koju je trošila toliko vremena i energije da ga potiskuje. Znači, i sva ta snaga i energije i vrijeme se oslobodilo i mi smo uzeli, pošto energija ne može se uništiti, može samo se transformiše. Znači, uzeli smo tu energiju i instalirali smo nešto novo, željeno stanje koje je dobro za nju. Onako kako ona želi da bude. Jel vidite li jednostavnosti ovdje? Kako ovo je jednostavno? Znači, sve što treba da radite, da postavljate, ovdje sam napravila, ovo je stvarno Mickey Mouse, u smislu da samo čitaš i pišeš i popunjavaš formular. Ja mislim da svako ko zna da čita i piše, možda radi ovu tehniku, da vodi. Onaj kome se radi tehnika, to je malo zezbuzno. Tu prolazi se svakaj turbulencije i tu se svašta doživljava u procesu. Ali evo, sad da samo završimo proces, da vidite kako se završava proces. Čekaj, ovo je šestica. Ajde. Iću sad to snimati. Ali neću snimim bez tebe, čekaj ću. Kako? I se radi provera. Da, sad ja pitam šta je sa problemom. Da li to s tebi dalje problem ili nije? Ne. Da li misliš da ovaj problem možeš raditi u budućnosti mimo tvoje volje? Ne. To. I ovako kažem klijentu. Znači upalimo ovo crveno dugme i kažem. Problem koji smo danas rešavali jeste, ja osjećam sputanost zato što mislim da nisam dovoljno dobra. Inače, i tema dovoljno dobra je rađena ovdje, poražavajuća odluka, ja nisam dovoljno dobra. Misli koje su bile povezane sa ovom temom su, ja to ne znam, kako ću ja, nisam dovoljno dobra, ne mogu držati sebe, a kako ću njega. Znači, molim te, slušaj sve što kažem ovdje, i ako se sad za 7 dana treba da osluša ovu poruku, i da vidiš ako ima jedna ćelija u tvojom tijelu koja se aktivira, probudi ili što god, onda ponovi tretman. Ili na taj sadržaj koji te je provocirao, ili na cijeli tretman, kako god ti misliš da treba. Znači, ko sam ja da to mogu? To su misli. Sama sam na svijetu, u pomoći. Opet neću uspjeti. Propašću od srama. Kako drugi uspijevaju? Ispašću smiješna. Baš sam jadna. Još jedan promašaj. Kao da sam nevidljiva.
svi će me prozvati. Opet nisam uspjela. Emocije koje su bile u ovom problemu su izgubljenost, ponor, propadanje, bespomoćnost, nedovoljnost, krivica, briga, nemoć, strepnja, razočaranje, sram, zabrinutost, ljutnja, strah, nezadovoljstvo, bijes, ogorčenost, gorčina, potištenost, težina, očaj, odbačenost, neprihvaćenost, nevoljenost i čežnja. To si nosila u rukama, prsima, leđima, glava, cijelo tijelo, grudni koš, ruke, noge, oči, zglobovi, nožni, pleksus, bedra, ramena, zdjelica, trbuh, srce, lakto i vrat i sljepočica. Mašalo, cijelo tijelo. Osjećala si tijelo senzacije, imala si hladne ruke i noge i odrezanost, gubila si kontrolu, kontakt sa tijelom. Miri si i zvuk ne moramo. Poražavajuće poruke su bile, nisam dovoljna, ja to ne mogu, ne vrijedim, nikome ne voli, nemam šta da dam, ne zaslužujem ni život, ne zaslužujem ni ljubav. Ja sam roba sa greškom. Ne mogu sama. Nebitna sam. Sve moram sama. Kriva sam. Ne mogu dalje. Neću više sebi ovo dozvoliti. Tako ti i treba. Bolje da i ne pokušavam. U ovom momentu gubila si radost, trenutak, to je smisao života, užitak u životu i gubila si sebe i priliku. Dobila si, slušaj ovo sad, ovo su razloge što su te držali kod djeci. Dobila se da se povlačiš od svijeta, da te svi pušte na miru i da bježiš od realnosti. To je bio tvoj stimulans da budeš u problemu. Isto tako dobila si da nemaš rizik, da imaš neku vrstu sigurnosti, da će tebe sigurnost držala u tom stanju. I dobila si potvrdu da si u pravu. U prevodu važnije te su u pravu nego da, jel? I neće me prozrati. Otkriti. Izbjegavala si rast i odgovornost da uđeš u snagu, izbjegavala si da budeš viđena, izbjegavala si ranjivost i grešku. Imala si ulogu žrtve i progonioca. Ostali koji ne znaju pravo stanje vide te kao najsretnija na svijetu, snažna, hrabra, uspješna, velika, sa ponosom. Međutim, kada bi znali pravu istinu, vidjeli bi te kao osoba koja treba pomoć i podrška, izgubljena i uplašena. Osobe koje su direktno uključene, ovo je najvažniji dio, molim te obrati pažnju na ovaj dio. Osobe koje su direktno uključene u ovaj problem su bile tvoje majke. Iz tvoje tačke gledišta ti misliš i vjeruješ da tvoja majka osjeća brigu i ljutnju. Međutim, to je to što ti misliš. Što tvoja majka zaista osjeća i misli je tuga, zabrinutost, krivnja, da ni ona sama nije dovoljno dobra. Nemoć i frustracija. Iz tvoje tačke gledišta, druga osoba uključena je bio tvoj otac. Ovo je sad svačija tema. Svi koji sjedimo ovdje ovo imamo isto za oca. Ti misliš da tvoj otac osjeća razočaranje, ljutnju, nikad od nje ništa, nesposobne, bit će joj još gore, propali slučaj, ne da mi se baviti sa njom. To je iz tvoje tačke gledišta. Ali, ono što on zaista osjeća i misli jeste, ne razumije me, ne znam kako da je pomognem, bolje da se maknem i osjeća brigu. Iz tvoje tačke gledišta, ti misliš da on misli ili vjeruje, da mu se sviđa situacija gdje ti osjećaš sputanost i da nisi dovoljno dobra, jer je on tada siguran i da je to dovoljno za njega. Međutim, ono što on zaista osjeća i misli je strah, nepovjerenje, nepodržanost i umor. Iz tvoje tačke gledišta ti misliš da želi da te uništi, da te probudi, da se osjeća nesigurno, da te treba, da osjeća bijes i agresiju. Ono što on zaista, to je tvoje, ali ono što on zaista osjeća misli jeste probudi se, trebam te, dođi, vidi me, budi jaka, vjeruj u mene, volim te. Ljutnju i bijes osjeća također. Iz tvoje tačke gledišta ti misliš da i osjeća nadmoć, kontrolu, da te ponižava, da te ne poštuje, da osjeća indiferentnost i podjebavanje.
to je iz tvoje tačke gledišta. Ono što zaista osjeća i misli jeste, ne razumijem je. Vidim samu sebe u njoj, u Niki. I želim da uništim taj dio mene koji vidim u njoj, koji sam potisnula ko zna kad. E sad ono najvažnije. Cilj emocije. Cilj emocije je da hoćete zadrži u malenosti. Hoće da te zaštiti od poraza. Zato nisi izlazila napolje, jel? I ne da ti da se slobodno krećeš kroz život. Tvoj cilj, zašto si u ovoj situaciji? Zašto ti u stvari osjećaš što smo rekli da je tema? Da nisi dovoljno dobra? Zato što dobijaš tako bezbrižnost i nemaš nikakvu odgovornost. Ne želiš da prihvatiš svoju snagu i ne želiš da otkriješ sebe svijetu. Znači, kriješ se. No? To je razlog što si bila u toj situaciji. E, ono najvažnije sada. Ovo je glavni uzrok odakle je sve krenulo. Da te ovo sve podsjeća na majku koja je uvijek bila dominantna i da ti nisi mogla da budeš slobodna u svojoj ekspresiji jer to nije bilo bezbjedno za tebe. To je odakle sve krenulo. Koliko si godina imala, ne znam, obično ljudi kažu sa 3 godine, bla bla, jer imaju tačno moment da se prvi put to desilo. Onda, najvažnije ti je tvoje dijete u tvom životu i želiš da znaš da ti je trenutno teško i treba ti podrška i treba da te poštedi. Kad se obratila maloj verziji sebe, maloj Niki, rekla si postoji siguran prostor, samo ga moraš naći, ali osjećala si gađenje i žao ti je što si ovako bijedna verzija same sebe. Međutim, mala Nika, izgleda da se nasmijala i rekla je, alo, daj se vidi, jedva čekam biti ti. Jel ti jasno sa što se tu sve izdešavalo? Starija verzija se poručila da ne smije više gubiti vrijeme, kako si to riješila? Ona ti riješila, rekla, rešavaš to sada i rešavaš to svaki dan. Sve je dobro. Zaključak od svega ovoga je bilo to da nisam dovoljno dobra je čista laž i iluzija. Na mjesto gdje su bili ovi potisnuti sadržaj, uzeli smo tu energiju i integrisali smo nove sadržaje, a to je da si osoba koja je sigurna u sebe, osoba koja zna koliko vrijedi, osoba koja vjeruje i sebi i životu, sposobna, pouzdana osoba, hrabra osoba, osoba koja je cijenjena, autentična i radosna, ono ko ti zaista jesi, osoba koja je čista ljubav, koja zna i da primi i da daje ljubav, jer to je tvoja suština. Osoba koja je u miru, jer ti jesi ljubav i mir, to ono ko ti stvarno jesi, sve drugo je samo bullshit, to jeste konstrukt, jel? I osoba koja zna da uživa život. I ono najvažnije, ti si anđeo transformacije. Jer kroz svoj rad, sada kada je znaš i osjetila si ovo na sebi i vidio se sve ovo drugo samo gluposti koje si živio da bi se igrala žmurke sama sa sobom, da pobjegneš od svog izvora i suštine. Jel ti jasno sad sve? Šta to znači? Jasno mi je. Koliko je jednostavno. Jesi li koliko si smeće izbrasila? Toliko je jednostavno, da. Jasno, dođe vam te ljubo. Ajde, to je to. I ja sam pošaljem u oporku. Dobro. Reci mi, sad zaboravi brat.